Kao ključni predstavnik robne marke, novi Renault Espace ponovno je rođen zahvaljujući fluidnim linijama. To je jedan prostran crossover, elegantan je, robustan, te nudi jedinstven doživljaj vožnje i vozila. Privlači svojim prednjim dijelom, LED osvjetljenjem, aerodinamičnim profilom i inovativnom unutrašnjošću. Jedinstven sustav Renault Multisense vozač omogućuje odabir svojeg načina vožnje u rasponu od potpune udobnosti do potpuno sportske vožnje. Veliki okomiti zaslon AirLink 2 od 8,7 inča upravlja svim postavkama vozila i multimedijskim funkcijama. S prvom verzijom prilagodljivog ovjesa, sustav upravljanja s 4 kotača, 4Control, pruža agilnost, upravljivost i sigurnost. Novi Renault Espace nudi širok raspon pomoći u vožnji za upozoravanje i pomoć vozaču i osiguravanje sigurnosti. Crossover je prostran, svjetao i vrlo udoban za sve putnike. U konfiguraciji s 5 ili 7 sjedala sustav One Touch omogućuje promjene položaja jer omogućuje da se svako sjedalo u stražnja dva reda potpuno sakrije u pod. Jednim klikom sjedala se spuštaju ako je potrebno, pojedinačno ili sva zajedno, bez obzira na položaj naslona za glavu. Novi Renault Espace koristi znanje i vještine cijele tvrtke Renault po pitanju pasivne sigurnosti i nagrađen je s 5 zvjezdica na Euro NCAP testovima u 2015. Na izboru su dva dizelska motora Energy DCI 130 single turbo od 96 kW s mehaničkim mjenjačem od 6 brzina. Energy DCI 160 EDC twin turbo od 118 kW s automatskim mjenjačem od 6 brzina. Potpuno nova verzija benzinskog motora na izboru je s motorom Energy TCE 200 EDC snage 147 kW s automatskim mjenjačem od 7 brzina. Novi Renault Espace bit će u ponudi s 3 razine opreme, ovisno o zemlji. Možete birati između 9 sofisticiranih boja, uključujući ametist crnu, koja je ekskluzivno dostupna za verziju Initial Paris.